tražili da se po tome postupi. Državna tijela ponovo nisu postupila, a govorimo da je zadaća državnog tijela da kod takve sumnje, kod svake sumnje, provede obradu i izađe van s rezultatima. A te obrade nisu provođene, dakle tu se stječe neko, ponovo osnov sumnje da tvornica duhana Rovinj ima zaštitu u tom smislu i to od državnu koga? Zaštitu. Od koga? Državnu zaštitu. Što znači državna zaštita? Državna zaštita znači da je kazneni progon pod kontrolom politike. Mi nemamo neovisni kazneni progon. Uh-huh. Dakle, od policije do državnog odvjetništva i suda, sve to izgleda kao neovisno, ali ništa od tog nije neovisno. Zašto? Jer mi imamo stranku na vlasti, uvijek, nije bitno je li to danas ova, sutra će biti ona ili je bila neka druga, koja ima većinu u Saboru, koja donosi zakone, koja imenuje na kraju krajeva dužnosnike i u sudstvu i u državnom odvjetništvu i u policiji, koja kadrovira policiju na način da zapošljava se tamo kad čim neka stranka dođe na vlast, otpušta dio ili premješta, zapošljava neke nove ljude i promiče neke nove ljude, svoje ljude, ali, i time preuzima kontrolu. Sabor je njihov, znači Sabor nije tijelo kontrole vlasti, nego tijelo, jedna glasačka mašina stranci na vlasti, zato što znači kod nas je taj Sabor uvijek većinu ima neka stranka koja je pobjedila i oni izglasavaju te zakone, sve u redu, ali niko nije odgovoran. Govorite ono što je poznato, međutim, gdje je veza između vlasti i duhanske mafije? Veza između vlasti i duhanske mafije, dakle, prema podacima onim o kojima smo mi raspolagali, kojima smo radili upravo u tom dijelu, da se, znači, iz duhanskih fondova koji su crni, znači, oni su vrlo vješti u pranju novca, stvaraju crni fondovi za funkcioniranje političkih stranaka u vrijeme dok nisu, recimo, na vlasti i za provođenje nekakvih političkih operacija koje nemaju veze sa javnim interesom. Vi, dakle, na neki način optužujete hrvatske stranke da se financiraju novcem crnih fondova TDR-a. Da, mi imamo situaciju da recimo... Što znači crni fondovi? Dakle, kako se formiraju ti crni fondovi? Crni fondovi znače situaciju u kojoj u jednoj državi koja je relativno mala je potrebno u trenutku kad niste na vlasti i nemate pristup novcima, ne upravljate, niste vlada, proračunom i tako dalje, treba vam za stranačke aktivnosti jer će doći izbori i vi morate pobijediti. Za te stranačke aktivnosti vam trebaju novci. Ali nije kampanja predizborna samo onaj dio koji mi vidimo 2-3 mjeseca prije izbora. Kampanja traje sve vrijeme i dakle potrebno je nekad isfinancirati određene aktivnosti koje će njima poslije koristiti iz tih fondova. Isto tako potrebno je kapitalizirati nekakav stranački vrh, podmiriti jeli, u nekakvim njihovim interesima i željama i zahtjevima. To smo imali na kraju krajeva kod one nesretne nacionalne zaklade jeli, gore u Austriji. Gdje su vama dokazi za ovo što vi govorite? Dakle, kažete iz crnih fondova tvornice duhana Rovinj financiraju se političke stranke. Ovdje sad ne kažete niti koje političke stranke, niti da imate dokaze. Imate li vi dokaze za ovo što govorite? Kažem, idemo se sad vratiti s početka. Ako se u nizu slučajeva uputi predmet na nadležno državno tijelo da postupi po tom predmetu u smislu kaznene obrade, državno tijelo to odbije, mi imamo problem. Znači, država nije postupila po zakonu. Druga stvar, kad se otvara novi pogon tvornice duhana Rovinj, onda su gosti počasni na otvaranju pogona privatne tvrtke. Dakle, ona se deklarira kao privatna. Predsjednik Mesić, jeste istražili? Cijela vrh porezne uprave i tako dalje. Gdje to na svijetu ima da tvrtku koja inače su pod posebnom pažnjom, znači tvornice duhana i općenito bilo ko koji sudjeluje u proizvodnji ili prometu duhana, to je vrlo osjetljivo područje i svi se klone toga da bi se zadržala neutralnost. Kod nas je najnormalnije da državni vrh sudjeluje u otvaranju jednog takvog pogona. A samim tim oni daju do znanja da su oni suglasni sa funkcioniranjem tog nečeg i moraju preuzeti odgovornost. Pa ne možemo se znači pojavljivati negdje, nekom davati neki kredibilitet i poslije toga reći mi nemamo pojma o čemu se tu radi. Jeste li pokušali istražiti vlasništvo TDR-a? Kako govorite? Da, znači tu ja moram priznat, znači nisam to samo ja, nego je to veći dio ljudi u udruzi je radio po tome, plus dio novinara koji isto tako zanima ta tema. I onda smo došli do jedne vrlo simptomatične situacije u kojoj dokumentacija javno dostupna govori da je TDR privatna tvrtka jeli, podijeljena na dioničare, a jedan baza podataka koja služi poslovnom sektoru govori o TDR-u koji je u djelomičnom društvenom vlasništvu.
Taj podatak nama nikako nije jasan i na taj podatak novinari su insistirali, jer kod njih to traje brže nego da smo mi poslali neke svoje zahtjeve, nije dan nikakav valjan odgovor. Ljudi su slijegali ramenima, pa ne znamo, pa moguće. Kao u tom nema ništa sporno. Mislim, sporno je kad se ne zna vlasništvo tedera i ko su ljudi koji stoje iznad kakvih skrivenih računa i tako dalje. Dakle, čim imamo nešto skriveno, da se razumijemo, imamo sumnju u korupciju. A na državi je da dokaže i na tvrtki, na onome na koga se sumnja u korupciju, da dokaže da to nije tako. Inače je to... Inače imamo dalje sumnju koja stvara nepovjerenje i koja nam dovodi društvu u poziciju u kojoj nikom ništa ne vjeruje i u kojem su sve unaprijed odustali od nekakve borbe ili od nekakvog poštenog rada. Inače je običaj u Hrvatskoj da se ne zna vlasnik pa i velikih medijskih kuća. Mislim, to u principu nije ništa čudno, ali vi sad govorite ovdje o konkretnom primjeru. Međutim, niste mi rekli konkretno kako nastaju crni fondovi. Crni fondovi nastaju upravo kroz spregu politike i privatnog sektora. Jel vi ste u tu priču upleli i pranje novca od prodaje kokaina? Kako? Da. Na koji način? Pa to, ponovo, to je objašnjeno u tužbi Europske unije protiv velikih giganata. Znači, ono se na isti način primjenjuje, dakle, ovdje. Jer je Balkan, vi preslikavate to na... Ne samo da preslikavam, navedeno je tamo. Dakle, tamo je navedeno da je Balkan jedno od ključnih područja za šverc duhanskim proizvodima. Dakle, nisam ja to izmislio, nego je tamo eksplicitno smo postavljeni kao meta, kao problematična kategorija, kao problematična zemlja na kraju krajeva. Isto je tako je opisano, dakle, da novci koji su najveći dio prihoda od trgovine kokainom dolazi takozvanim brokerima koji se nalaze, znači, u Italiji, Švicarskoj, Francuskoj, Njemačkoj, koji te novce raspršuju putem niza fondova, tvrtki, od koji, znači, oni, jedan broker rasprši to na, recimo, 20 tvrtki. Svaka od tih 20 tvrtki dalje rasprši taj novac na dodatnih po 20 tvrtki kroz nekakve fiktivne ugovore. A za fiktivne ugovore, tu se vraćamo, vam treba duhanska mafija. Zašto? Jer je duhanska mafija već davno naučila otvoriti fiktivnu tvrtku u Srbiji, napraviti narudžbu za duhan, omogućiti prodaju, proizvodnju duhana, jer se duhan bez narudžbe ne smije početi ni proizvoditi, bez da se tiska markica za svaku kutiju, a ta markica se tiska tek kad vi potpišete ugovor i naručite određeno. Dakle, ovi su već uspostavili tu infrastrukturu fiktivnih ugovora, upravo se kroz te fiktivne ugovore upumpavalo ova, jer za nešto morate kupiti taj duhan, jel? Kasnije se dio tog duhana prodaje legalno, a dio dobiti se izvlači, pere u praonicama novca što su tamo detektirani kao Luksemburg i Cipar. I legalni prihod, dakle, najnormalnije prijavljujete i plaćate porez na njega, a ilegalni prihod se čuva u ovim praonicama novca za neke potrebe koje će nastati kasnije. Dakle, vi govorite o indicijama u hrvatskom slučaju. O indicijama, to jest o sumnjama. Ako govorimo u kaznenim žargonom, to bi bila, budući da tu postoji dokumentacija, budući da je to, znači, dio toga utvrđen, govorimo o osnovu sumnje, a u dijelu i o osnovanoj sumnji. Dakle, dovoljno da državno odvjetništvo postupi. Mi smo o svemu ovome na kraju, budući da nismo imali izbora, jer ovdje nije se postupilo po našim prijavama, izvijestili OLAF, koji je europska institucija zadužena upravo za sprječavanje pranja novca, za sve kontrolu svih općenito financijskih tokova i suzbijanje prijevara i nekakvih drugih nečasnih radnji, koji je i jednim dijelom ušao, znači, po svojoj tužbi, oni su dio zemalja koje su preko OLAF-a su u stvari ušle u tužbu protiv duhanskog lobija, protiv najvećih svjetskih giganata. I što je indikativno, da su i Philip Morris i, mislim, British American Tobacco, ili je, radi se o Virgin, ušli u nagodbu sa OLAF-om. Da, da, i ta nagodba je 1.400.000.000 eura. Za 10 godina u kojoj se mora investirati u borbu protiv, za sprečavanje ilegalne trgovine duhanskim proizvodima, znači financirati policiju, državna tijela, odvjetništva, tužiteljstva, posebne timove koji će se tim baviti. Znači, sad Philip Morris, da bi zaustavio tužbu, se morao nagoditi za toliko, nešto, da. Tolike novce. A sad vi meni kažete da je neko ko je pošten bi dao 1.400.000.000 da ga ne diraju. Da niste vi lobist British American Tobacco? Pa ja bi volio da imam ikakvog razloga biti lobist bilo koga. Ja jesam, znana je priča, sad kad napadate TDR, znana je priča da su oni pokušali ući na hrvatsko tržište, da. Nisu.
British... I evo, recimo, možda su našli lobiste u vama. To je sasvim legitimno pitanje, prije svega. Znači, treba sve te stvari razjasniti. U cijeloj toj našem dijelu, istraživanju, opisuje British American Tobacco jedan od tih mafijaša. Znači, mafijaš, kad govorimo da je TDR sudjeluje u nekakvim, postoje sumnje da sudjeluje u nekakvim nečastim radnjama, mi nismo rekli da British American Tobacco je, za razliku od njih, pošten. Da pače, British American Tobacco je... u toj cijeloj tužbi tih zemalja opisan kao jedna od onih institucija koja je čak imala i svoje egzekutore, pa se nekakva ubojstva na Tajlandu ne da se povezuju, nego su eksplicitno dokazana da su ljudi koji su radili u British American Tobacco naručili ta ubojstva, samo što su oni pobjegli iz zemalja gdje su ta ubojstva počinjena, a onda im se u Americi nije mogli